malo kad su svi stanovnici planeta Zemlje nešto tako napeto iščekivali, kao što sad iščekuju odlazak 2020. godine. Nije nam baš išla na ruku. Ali kad pogledamo stvari s vedrije strane, onako kako mi to u školici inače volimo, vidjet ćemo da nam je omogućila i neke dobre stvari. Pomogla nam je da bolje upoznamo unutrašnjost naših stanova i soba, pomogla nam je da surađujemo, učimo i družimo se na neke nove i drugačije načine, pomogla nam je i da se iskrenije smijemo, jer nam se usta ne vide od maske, a očima se ne možeš lažno smijati. A pomogla nam je još u nečemu. Na kraju svake godine, naši učenici i učitelji potrude se pokazati vam što se mogu i znaju završnom priredbom. Tu priredbu rado prate mnogi naši prijatelji, roditelji i suradnici. Ali ova nam je 2020. omogućila da našu završnu priredbu vidi puno više ljudi. U nemogućnosti da vam ove godine uživo pokažemo što sve umijemo, odlučili smo snimiti i javno objaviti priče, pjesme i šale kojima ispraćamo staru godinu i veselimo se novoj, boljoj, ljepšoj i prije svega zdravijoj. Pogledajte! Naša šarmantna skupina pripremila je za vas jedan vrlo poseban kišobran. Vjenčava da šak, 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 moja baka nosi šak. Vjenčava da šak, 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 a na šaku veća kapa. Vjenčava da kišni dan, baka nosi kišobran. Ovaj mali kišobran ima zrnu boju. Ovaj mali kišobran čuva glavu moju. Ovaj crni kišobran baš mi dobro stoji. Mnogo zima kišobran više se ne boji. Krenimo s najmlađima i najslađima. Učenici odgojno-obrazovne skupine B pokazat će vam gdje su glava, ramena, koljena i stopala. A nakon toga otpjevati Sretan ti Božić mama. Oči, uši, uzdaj i nos, glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala, glava, ramena, koljena i stopala. To su oči, uši, sve i nos, glava, ramena, koljena i stopala. Gabi! Stopala, vidi što je stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Laku noć! Sretan ti Božić mama, sretan ti Božić mama, sretan ti ovaj dan, neka ti život mama puni svaki san. Želim ti mnogo sreće, zdravlje neka te prati. Umjesto zlatnoga dara, ja ću ti pjesmu i poljubac darovati. Tvoj sin Gabriel. Odgojna obrazovna skupina D sigurno će vas natjerati da zaplešete s njima i njihovim Rudolfom. A nakon toga poslušajte učenike logopedske rehabilitacije, recitacije i djecu. Thank you.
noći koti, vode, vuke, a joj, joj. Aute? Aute. I avione, čokolade i bobone. Teška vremena traže slogu među ljudima, ali sloga nam je važna i kad je sve kako treba. Zapamtimo onda što se sve može kad se male ruke slože uz odgojnu obrazovnu skupinu F i PSPC. Sretne skupine G i E i sretan Božić svakome. Naši majstori drame, učenici radnog osposobljavanja B i C, prikazat će vam kako izgleda audicija za djeljicu. Draga djeco, ja želim u mirovini. Teško mi je, umoran sam. Bilo bi dobro da mi nađete zamjenu. Bogu, kam? Joj, u redu, neka audicija počne. Izvolite, uđite! Dobar dan, niste? Ja sam David, ja bi odličan djezi počne. Perfektni igra nogome, sve djezi sveta, u konču, dobro loptu. Ne može to tako, ne vole sva djeca nogomet. Šta ti kažeš? Mamo kanta! Ivane, piši! Sljedeći! Dobar dan, vi ste? Ja sam poznati kipar, radim sada što druge neki kipove. Sa djecom snimit ću horor filmove. Ne, dolazi u obzir. Sva će se djeca prestrašiti niz slučajno.
Šta ti kažeš? Mama, to nam od tante. Ivane, piši! Idemo dalje! Ivane! Ništa od moje mirovine. Moram na posao. Pa djeca nestrpljivo čekaju svoje poklone. Dragi svi, želimo vam mnogo zdravlja, sreće i veselja u novoj godini. Budite dobri jedni drugima, budite strpljivi i puni ljubavi za sve nas. Sretne blagdane žele vam učenici i djelatnici ranog BIC. Veseli blagdani! Darovi su pronađeni, a Božić ipak dolazi. Pogledajte kako ga pozdravljaju učenici skupine radnog osposobljavanja A i D.
Sašava godina bila, nije ni čudo da se dogodilo i to da je djedica izgubio darove. Je li ih uspio pronaći, saznajte od učenika, polaznika logopedske rehabilitacije. Badnje je večer. Djeca su budna i čekaju djeda Mraza. On dolazi, ali izgleda jako uzrujano. Izgubio je vreću s poklonima koju nosi djeci u dječji dom. Šš, nešto čujemo. To su djed Mraz i baka Mraz. Brzo, sakrimo se. O, kako je to tužno. Pretužno. Ne mogu vjerovati. Stvarno šteta. Djeca će biti tužni. Netko mi je ukrao vreću s darovima. Za djecu iz dječjeg doma. Oni su daleko od obitelji. Neće dobiti poklone. Evo, uzmite moju loptu. I moj tablet. Poklonite na djeci iz dječjeg doma. Vrlo ste dobili. Djece, bako, ponosite to veće s darovima, ponosite sa sabornica. Ipak će sva djeca dobiti sve poklone. Djeco, vi ste pokazali što je duh Božića. Sretan Božić! Za svaki dan u ovoj Šašovoj godini mi imamo po jednu božićnu pjesmu. Poslušajte neke od njih u izvedbi učenika od 1. do 8. razreda osnovne škole. Oh,
Islamskog vjeronauka vrijedno je radila. Poslušajte ih kako izvode islam je kao sunce. Islam je kao sunce. Kad ti jedno takne srce, cijeli svijet zavoliš i nikoga ne misliš. Bravo! Opa! Nova godina potakne nas da si nešto dobro poželimo. Iako iskreno sumnjam da je ičija želja u prošloj bila da 2020. provedemo ovako usamljeni jedni od drugih. Kako se to ne bi ponovilo, poslušajte novogodišnje želje naših srednjoškolaca. Moja želja je za novu godinu da prođe korona. Za novu godinu bi želio auto. Moja želja za novu godinu je da smo šali malo. Moja želja za novu godinu da budem sretna. Jedva čekam ići za obitelji na putovanje. Želio bih položiti za vozački i htio bi novi auto. Želio bi naš posao. Želim ići na klizanje. Želim da svi ljudi prihvate različitost kao kolina. Dragi ljudići, ja želim grliti i ljubiti ljude, a to ne smijem, pa želim evo da to što prije bude opet kao prije. I još nešto želim. Želim vam mir u duši, ljubav i želim vam dobru suradnju. Dolazimo! Lako dobru suradnju! Mislim, ljudi moji, želimo! I za kraj. Želimo vam lijepe ponedjeljke, uzbudljive utorke, zaljubljene srijede, maštovite četvrtke, divne petke, uzbudljive subote i mirne nedjelje i sretnu i uspješnu 2021. godinu. Sretno!